Bivši šef JANAF-a Dragan Kovačević jedini se odazvao na saslušanje antikorupcijskog vijeća. Rekao je kako je premijer Plenković, unatoč njegovom i okljevanju bivšeg ministra gospodarstva Ćorića, 2018. godine naložio da se potpiše memorandum o izvozu hrvatske nafte u Mađarsku. Doktor Ćorić je onako i hoće i neće i razgovor je to traju. Ja sam decidirano rekao da ja jednostavno taj memorandum u takvom obliku ne mislim potpisati. Magistra Plenković je rekao doktoru Ćoriću da se s tim memorandumom ide. Memorandum predviđa da iz Siska ide spoj prema JANAF-u kako bi nafta iz skladišnjih kapaciteta INE mogla ići u naftni tok prema Mađarskoj, što je po Kovačevićevoj ocjeni značilo gašenje sisačke rafinerije. Plenković iz Praga poručuje da nije naredio da se potpisuje memorandum, kao što nije naredio gašenje rafinerije u Sisku. Memorandum između dvije kompanije je komercijalni ugovor između JANAF-a i INE. Jedna kompanija je zaradila, druga je smanjila gubitke. Poslovne odluke o tome da li će raditi ili ne raditi ili se transformirati sisačka rafinerija su odluke INE kao kompanije. Sjednici takozvanog antikorupcijskog vijeća prethodila je sjednica Odbora za Ustav i Poslovnik na zahtjev zastupnika iz redova vladajućeg HDZ-a kako bi se donijelo mišljenje može li to tijelo uopće provoditi saslušanja. Oporba poručuje da je to bio pokušaj miniranja njihova rada. Jedan od prvih načina suočavanja sa problemom u društvu je da o tome govorimo i da iz prve ruke saznamo na koji način se Hrvatska krade. Poštovane kolege iz vladajuće većine, HDZ-a i onih koji ih slijepo u stopu prate u ovome, vi ste danas spremni radi zaštite lopovluka napraviti udar na hrvatsku demokraciju. Oporba je stoga kontinuiranim zahtjevima za stankama. Tražim stanku i molim da ju odobrite u trajanju od 20 minuta. Tražim stanku u ime kluba socijaldemokrata u trajanju od 20 minuta. I pogledajte koliko nas je u ovako maloj dvorani, zastupnici sjede po kutovima. Uspjela onemogućiti donošenje mišljenja Odbora za Ustav i održala prvo saslušanje oko afere INA. Na javno saslušanje nisu došli premijer Ćorić i bivša predstavnica Plenkovićeva ureda, kao ni članovi HDZ-a koji su odbili doći na sjednicu vijeća jer joj ne žele dati legitimitet. Oporba poručuje kako će daljnja saslušanja nastaviti. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.